Nalazimo se u crkvi u Novoj Biloj gdje se 90. godina liječilo i tijelo i duh. Prije nekoliko godina su braća Franjevci krenuli u uređenje, unutarno uređenje prostora i u tom pravcu su htjeli kroz umjetnost progovoriti o događajima 90. godina jako značajnim za Hrvate ovih prostora. Naime, u gornjem dijelu ovih vitraja vidimo križiće koji simboliziraju stradanje 90. godina, a u donjem dijelu vidimo umjetnička dijela sedera koja govore o životu, naime, u prvom dijelu je anđeo se javlja Zahariji, u drugom vitraju se anđeo javlja Mariji na vještenje, u trećem vitraju je Ivan, rođenje Ivanovo, i u četvrtom vitraju kojeg slabije vidimo, Kristovo rođenje. Odlično.